Svaki novi dan je novi početak za radost i sreću. Možete biti sretni jer imate porodicu koja vas voli, koju vi volite. Možete biti sretni iz hiljadu drugih razloga, samo ih trebate prepoznati i pustiti da uđu u vaš dom. Dobro jutro, komšinice. Dobro jutro. Moj zadatak nije nimalo lagan, jer treba usrećiti sve te ljude. Ovo je moje radno mjesto. Ovdje radim svoj posao misleći na druge, na vas, naše kupce. Ja sam menadžer Top Shop i Dormeo trgovina širom Bosne i Hercegovine. U našim trgovinama ćete pronaći proizvode i ponude za sve. Dođite na mjesto gdje ćemo ispuniti, a i nadmašiti vaše očekivanja. Dobrodošli.